No, na samom kraju emisije, poštovani gledatelji, najavljujem, kao što smo i običali prije tri tjedna, intervju sa Krešimirom Martinom Butkovićem u cijelosti. Podsjetimo se, ovaj naš vrijedni književnik je autor brojnih knjiga, dozvolite sada jer zaslužuje da ih i sve pobrojim. Dakle, prije svega Pukovnikova ljubav, zatim Kako si ga tražila, 50-50, pa onda u dječjoj prozi okušao se kao modri zvijezdani vlak. Zatim je napravio slikovnicu Pas koji nije znao plivati. I sad najnovija knjiga zbog koje smo i došli k njemu jest Čovjek koji je palio zvijezde. To je znanstvena fantastika i fantazija. I još jedno djelo, 50 nogometaša zbog kojih volimo nogomet. No, naš dragi Krešimir Martin Butković puno je više od književnika. Pa evo, Martin svakako svojim primjerom, a i aktivizmom koji je vrlo snažan, daje primjere i socijalnoj zajednici i osobama s invaliditetom. Dakle, potiče ih da oni sami zapravo sudjeluju u mnogim aktivnostima u životu kako bi im se poboljšala kvaliteta života. Na samom kraju, još jedan put, sretna vam nova. Volite sebe i druge, poštovani i dragi gledatelji. Sretna vam nova. U vrijeme blagdana, u vrijeme kada dolazi nada i kad bi trebali vjerovati u bolje sutra, odnosno donosimo odluke na početku nove godine, nije potrebno uopće raditi nekakve liste što ćemo napraviti. Trebamo samo pogledati u sebi i vidjeti što možemo sve, koje su naše vrijednosti i koji su naš slobodan prostor u kojem možemo djelovati i što možemo promijeniti. Ako se poistovjetimo sa svojim invaliditetom, poistovjetili smo se sa svojim statusom quo i nećemo se moći pomaknuti dalje. Dakle, boriti se protiv samog sebe, nadilaziti samog sebe i učiniti da ne samo naš svijet bude bolji, nego i svijet oko nas. Svako od nas je Bogom dano nešto što može učiniti. Baš smo nedavno razgovarali, evo, Velimir Šandor, naš poznati olimpijac, je rekao, ni jedan kvadriplegičar nije bez poslovne sposobnosti. To ne znači da mora raditi, nego znači da mora raditi na sebi, da može iskoristiti te sve svoje kapacitete koje ima unutar, a kojih još nije osvijestio, za nešto što će, od čega će se i on bolje osjećati, a što će i pomoći drugima. Ako je meni to pisanje, nekome je slikanje, sjetimo se puno onih koji slikaju sa ustima i rade te predivne slike koje su gotovo u kvaliteti jednog Monea ili ne znam, Otona Ivekovića ili ne znam koga sve ne, Emanuela Vidovića, recimo tako. A što se tiče glazbe, može pjevat, može pisat pjesme, pa u tom neodustajanju od samog sebe i od svog života, možda je eklatantan primjer Draško Regul, moj prijatelj, koji je oduzet njem je, jer je zbog moždanog udara ostao i ne može govoriti, ne može rukama, ne može nogama. Cijelo vrijeme u krevetu, jer je majka stara, 84 godine, rijetko kad ide u kolica, ali uspio sa tim svojim, tom svojom snagom dati nama svima snagu, jer je napisao knjigu koju pointira tekst sa svjetlosnom olovkom i slovo po slovo tako upisuje u kompjutoru i on je uspio napisati svoju autobiografiju predivnu koja se knjiga se zove Blistanje. Uz to i svaki dan radi nekakav siže svog dana sa fotografijom sjena na zidu. Kaverna, Magica, ali ne mogu se sjetiti kako se točno zove taj njegov opus. I predivan čovjek. Onda tu imamo i Slavena Škrobota, Škrobija koji prevozi sa biciklom na ruke, kvadriplegičar 5000 km prođe, nešto što ljudi ne mogu niti s avionom preći. Za mene su svi oni koji su pokazali inicijativu da se bore protiv onoga što ih ograničava u mogućnostima. Sve one koji su shvatili koje su njihove mogućnosti, ali i to da se bore
za svoje prava, da nisu ostali inertni i čekaju da drugi rješavaju njihovog prava. Recimo, neko će se ljutiti što sam ja opet na televiziji, a isto tako kad ga treba gurnuti negdje u televiziju, on će reći ne bi ja. Ne bi se ja izlagao, ne bi ja rekao koji su problemi, ne znam, osoba s invaliditetom. Recimo, imate Denisa Mariona koji ide stalno po školama i osvještava taj nekakav univerzalni dizajn i univerzalni pristup prema osobama s invaliditetom. Dakle, ne smijemo biti profesionalni invalidi da sebe prezentiramo samo kao invalide i da nas se sažaljeva. Recimo sad kad je bio izbor za predsjednika SOZE jer je Janko dao ostavku, mnogi kandidati su sebi prezentirali kroz ono, ja sam prošao to i to, imao sam to i to, toliko i toliko ne mogu. Niko nije rekao što ja mogu i za što ću se boriti, ne. Svako od nas se može boriti, svako od nas može doprinijeti nekako kvaliteti života, ne samo naše, nego i svih nas. Osoba s invaliditetom koja je 610 tisuća u Hrvatskoj i sad kad govorimo, ne znam, i o inkluzivnom dodatku i svemu, nažalost, to je pro forme nekakav donesen zakon po principu da ću ti da bih ti uzeo, pogotovo ako, jer većina tih osoba s invaliditetom kad im roditelji ili ostari ili umru, zapravo moraju i završiti u domu. Čim dođu u dom, oduzme im se pravo osobnog asistenta, oduzme im se pravo inkluzivnog dodatka, znači i dalje ovise o nekakvoj crkavici od 100 kuna kojim će im država ostaviti. Smješta ih se u ne znam kakve kvalitetne domove pod navodnicima koje slove kod nas za najbolje, ali tamo nema ni asistenta, niti dovoljno njegovatelja. Tako da većina njih niti ne ulazi u kolica, dobivaju rane. Dakle, 610 tisuća nas je osoba s invaliditetom. Znači, jedan glasačni korpus, jedna prevaga u svemu i možemo se bez problema bi se mogli izboriti za svoje prava. Nažalost, razjedinjenost ili mogućnost manipulacije sa tim nekakvim manje inkluzivnim, recimo to, skupinama kojima nije niti bitan taj inkluzivni dio, znači ne razmišljaju potrebama onih težih. Ispričavam se. Dakle, ne razmišljamo o nama teškim invalidima i onda dođe do razjedinjavanja i svaka polarizacija koja onda ide na mlin onima koji zapravo nama manipuliraju i kažu, ej, vama će biti dobro. Vidite da nije tako loše kad je pola osoba s invaliditetom pristala na ovakav zakon. A zapravo se radi o tome da je pristala ona polovica koja zapravo nema nekakvu veliku potrebu, niti za asistentima koje treba 15 tisuća, ne znam gdje ćete naći kad ni sada ne možemo naći asistenta za sebe, nemamo njegovatelja, ne možemo uvoziti njegovatelje, ne možemo ništa, na Rebru fali 300 sestara, nema sestara, nema učitelja u školama, prema tome ne funkcionira onako kako je zamišljeno po zakonu, tako da je dosta Disneyland da treba biti realan u tom nekakvom pravcu i pozdravio bi sve medicinske radnike koji se bore, pozdravio bi sve roditelje njegovatelje koji za 4200 kuna rade posao za 20 drugih radnih poslova, recimo od fizioterapeuta, učitelja, njegovatelja, majka i roditelja, servisera, popravljača, vodoinstalacije, svega, znači oni sve to štede državi barem na 20 radnih mjesta koje bi inače morala plaćati država da bi skrbila o ljudima za koje se bore da bi rodili svoju djecu iako su sa predispozicijom kronično, odnosno stalnog invaliditeta. Znači možemo hodati za život, ali nećemo dati kasnije tom životu pravo na življenje jer oduzimamo dignitet. Evo.